Ilija, vidiš? Evo, dobro. Evo, Vamo preko. Ovaj ko neka navija. Jedna nek stane na ovu stranu, a jedna tu. Ajde ti, momci. Čuvajte se. Ne treba meni štiti. ne treba. Nek poravna. Može, ja moram i ja malo dvojicu riktati. Dobro. Oni su mali. Pomjerite se još malo. Ajde stan ti tu. Jedan tu. Staň tu, Leone, tata iza tebe. Dominik, staň tu. Skin mu šešir da ne vidim. Ne vidimo se šira. Dojedi šešir. Opet ću se ti sam jedna mala potrapno ti prošla. Opet ću se reći. Tamo, gledaj, tamo. Dragi prijatelji, može malo tišine. Pozdravit ću vas u ime mjesne zajednice Študenci. Ja ću inače zamijeniti naših predsjednika Juru koji ima, ne znam, možda zdravstvenih problema pa ne može. U prvom, znači, pozdravljam sve vas studenčane, bivše i današnje stanovnike mjesne zajednice, dobrodošli. Poslije toga pozdravljam našeg gradonačelnika općine Teslić, gospodina Savu Kasapovića, molio bih da ga... Dalje pozdravljam iz naše susjedne općine Usora gospodina Antu Čička, načelnika općine Usora. Pozdravljam znači naše goste iz Viškova, to je ova folklorna skupina i goste iz Sivše, iz Omajske. I naravno sve ostale goste koji ste znači danas prispjeli ovdje. Drago mi je da mogu ime mjesne zajednice ovdje pozdraviti ovakav broj ljudi, drago mi je bilo da nas je svaki dan ovdje toliko, ali Bože moj što je tu je. Otvorit ćemo danas, to nije neko otvaranje jer vi vidite dom je još uvijek otvoren u konstrukcijskom smislu mislim, jeli? Otvorit ćemo ove prostore koji smo uspjeli urediti od prošle godine znači od našega zadnjega susreta ovdje Krčevina kupa do ovoga ovdje, znači današnjega dana prostore uredili znači vašim sredstvima koje ste vi znači prikupljali, koje ste vi dali u toku ove godine. Moram istaknuti ovdje da me je znači krov prije toga već
pomogla, donirala općina Teslić i jako smo zahvalni za to da smo mogli znači mi prvo dobiti krov pa da nešto unutra uredimo, da nam ne kisne ono što unutra uređujemo. Nadam se da nećemo stati i da ćemo i dalje ovdje u ovaj dom donositi i ulagati. Što ćemo danas vidjeti u domu, vidjet ćete sami, imamo neku izložbu znači starijih slika, a otvorit će danas ovo, znači ove prostorije ovdje doma će otvoriti naša najstarija žiteljka, to je gospođa Kata Grgić i znači naš prvi povratnik na ova područja poslije rata, znači gospodin Franjo Ćosić, svi ga znadete kao Struja. Ovdje su znači i dva najmlađa člana, znači Mršić, Leon i Dominik, dva blizanca koja će pomoći znači u otvaranju ovih prostora. Bravo! Mjesne zajednice studenti zahvaliti svima skupa, možda zamoliti gospodina gradonačelnika općine Teslić da možda kaže koju riječ. Izvolite. Dragi sugrađani, zadovoljstvo mi je što imam priliku danas da vas pozdravim i što imam priliku da zajedno sa vama podijelim radost ovom što smo radili ove godine svojim sredstvima i uz neku skromnu i našu zadovoljstvo mi je što se narod pomalo vraća, što dolazi, što posjećuje ove krajeve. Obaveza nas političara je da stvaramo koliko toliko ambijent, posebno u sigurnosti građana u povratku i ja mislim da smo tu postigli zavidan nivo, da su svi građani na prostoru opštine Teslić potpuno sigurni. Nadam se da će naredne godine donijeti i intenzivniji povratak, bolje ekonomske uslove za život građana, da će biti na našim prostorima daleko više ove mladosti koju vidim danas i da će biti puno više druženja. Evo mi smo počeli prošle godine jedno tradicionalno druženje, jednu utakmicu, to smo nastavili ove godine, nadam se da će to biti i znatno intenzivnije narednih godina. Želim vam svu sreću, dobro zdravlje, dobru ekonomsku situaciju, puno djece i brz povratak. Živjeli! Gospodin Čičak, znači iz općine Usora će nam koju riječ reći. Izvolite. Na poziv ove mjesne zajednice rado sam prihvatio i drago mi je da vidim da ste u velikom broju. Posebno sam sretan kad sam vidio ova dva dječaka koji su tako sretni i ima nade da ćemo ovdje živjeti na ovim prostorima. Ja bih isto tako htio da se zahvali svim roditeljima koji su doveli ovu mladu djecu da vide gdje su oni živjeli i da se nikad ne zaborave krajevi gdje su roditelji znači rođeni i da ta naša djeca znaju i korijene i svakako da jedan dio od njih i ako ne svi i vrate se na ove prostore i naravno zajednički suživot u ovoj općini Teslić. Drago mi je da je moj kolega obećao i konkretnu pomoć kad je u pitanju završetak ovih prostorija. Ja sam sa predstavnicima mjesne zajednice obišao već pri samom mom dolasku i već su stvorili uvjeti da mjesna zajednica može i funkcionirati.
Usput su mi rekli da očekuju liječnika da ovdje, ako ništa tjedno ili ne znam koliko vremena u toku tjedna služi ovim ovdje građanima. Ja se nadam da će moj kolega i Dom zdravlja iznaći načina i mogućnosti da liječnik bude, jer su me informirali, rekli su da je nekada bilo, ne znam, stomatolog i tako dalje. Ova omladina ulijeva povjerenje i ja ispred općine Usora i u svoje osobno ime želim vam sve najbolje, da se ugodno osjećate ovdje u vašem kraju. Naravno da Usora svi ste i bili i da kažemo da u kontaktima smo sigurno i sa vašim ljudima i drago mi je da danas u ovolikom broju vas vidimo i nadam se da iduće godine nas bude još više i da ovaj prostor bude više uređen, ja bih rekao, i da služi ovim ljudima koji žive na ovom ovdje prostoru. Hvala vam svima i zahvaljujem se mjesnoj zajednici na pozivu i još jednom kažem, ova dva dječaka koji su tako radosni ulijevaju povjerenje da će biti ovdje života. Hvala vam još jednom. Franjo, ti najveći. Sad i dvojica. Od ti ovdje. Skupaj ljudima. Ajde. Može. Ajde. Ajde, pa će on. Ajde. Ajde, da vidimo. Ajde, neka njih dvoje uđe, pa ćemo da... Polako! Nemojte svi odjednom, imamo struju. Imamo struju. Dobro! Može. Ajde, učite za ulaz. Nemojte se izuvati. Ovdje su malo... Jesi sigurno se ti poslao? Nisam ja Zoran je bolj odredio dječka. Grgić je, da. Jedan je živo, zato znam. Ja mislim da je to...